Dragi naši, počinje još jedna tura kulture. Stoga ostanite s nama i provjerite koja kulturna događanja su obilježila ovaj tjedan. U ovoj tjednoj emisiji Tura kulture pogledajte. Održana je akcija Nema zime u žar ptici. Dokumentarni film Prvi do srca Ivo Gregurević premijerno prikazan u Zagrebu. Gradonačelnik Petrinje primio Željka Lipovca, predsjednika udruge likovnih umjetnika Petriar. A u intervju tjedna razgovarali smo s akademskim slikarom i emeritusom Emilom Robertom Tanajem. U Zagrebačkom gradskom kazalištu Žar ptica održana je tradicionalna akcija Nema zime u žar ptici, na kojoj su djeca i mladi za vrijeme školskih praznika potpuno besplatno uživali u izvedbama kazališnih predstava. Slijedi rubrika U tričina. Ja sam mala, zato me zovu Točkica, a naša kuća je velika. Kad odem na zahod, izgubim se triput. U gradskom kazalištu Žar ptica održana je posljednja predstava 21. tradicionalne akcije Nema zime u žar ptici. Riječ je o akciji koja barem na kratko produžuje zimske praznike školarcima, a ovoga puta besplatno se moglo pogledati tri predstave. Indijanska priča, Kameni svatovi te Tonček i Točkica. Evo ja moram naglasiti i pohvaliti zapravo vlastito kazalište koje kroz cijelu godinu ima problem sa predstavama na repertoaru koje se tuku jedna s drugom jer ih imamo toliko. Tako da svake godine izbor je zapravo vrlo jednostavan jer uvijek postoji ona jedna predstava koja prošle godine nije igrala, a u međuvremenu uglavnom izađu tri nove. Tako da smo uvijek u plusu i spremni za publiku. Iz kazališta kažu kako je ova akcija ugodno kazališno druženje te lijepi poklon, kako vjernoj publici, tako i onoj koja će to tek postati. Posljednjom izvedbom akcije Tončekom i Točkicom izuzetno su zadovoljni i glumci, a posebno dojmom kojeg su ostavili na školarce. Zapravo je napisao jedan prekrasnu priču o djevojčici iz visokog društva koja se druži sa svojim malim prijateljem koji je zapravo iz radničke siromašne obitelji, ima samo majku koja je teško bolesna. Tu se razvija jedno lijepo prijateljstvo, međutim sve se skupa zakomplicira i dobije na neki način zapravo elemente krimi priče, o čemu neću puno govoriti, to će vidjeti gledatelji koji će zasigurno uživati ili su već uživali ako su gledali predstavu. I zapravo isto tako govori koliko je važna ta roditeljska ljubav za djecu i bliskost i na neki način možda roditelji iz visokog društva koliko god imali sjajnih ekonomskih mogućnosti da djetetu pruže sve, zapravo je ona bliskost i ljubav najvažnija. Eto. Glumci su zadovoljni izvedbom, ali i dojmom kojeg su ostavili na školarce. Sjajno su prihvatila, kako večeras, tako i uvijek kada igramo. Predstava je zgodna i duhovita. Neki od naših muških kolega igraju ženske uloge, što isto dodatno začinja cijelu priču. Ali napravljena je predstava i sa komičnim gegovima, i sa momentima koje daju i djeci, i roditeljima, i učiteljima, i učiteljicama da razmišljaju, jer zapravo je na neki način i to je jedna duboka sociološka, govorimo o sociološkim razlikama, jedna sociološka tematika i otvaraju se mnoga pitanja. Oduševljenje predstavom nisu skrivali roditelji, ali ni oni najmlađi kojima ovo nije prvi susret s kazalištem. Odlična je, jako je poučna, jako je lijepa, evo, nama se jako svidjelo. Smatrate li da ovakvih akcija koje kazalište evo, upravo ima ovaj mjesec fali u Hrvatskoj? Pa je, zato što neki si ne mogu možda priuštiti i tak, meni se evo, baš dopalo, super. Jako je bila super je mi je bila i bila mi je jako baš poučna. Što ti se najviše svidjelo? Najviše mi se svidio dio kad su svi plesali. Je li voliš ići u kazalište, je li ti ovo prvi put? Ne, već sam išla sa školom. Hoćeš onda još koji put doći ovdje? Da, bilo je super. Što ti se najviše svidjelo? Kada su uhvatili lopova. Je li ideš često u kazalište ili ti je ovo prvi put? Idem često. U žar ptici već razmišljaju o novoj publici i novim predstavama kojima će uveseljavati sve uzraste. Jer baš kako kaže naslov akcije, nema zime u žar ptici. Kamo? Kamo? Na putovanje. Biće dugo i uz put. Prošla već godinu dana kako nas je napustio velikan hrvatskog glumišta Ivo Gregurević.
Nakon projekcije dokumentarnog filma Prvi do srca Ivo Gregurević u Orašju i Mostaru, film je premijerno prikazan i u Zagrebu. Slijedi rubrika Kulturna praksa. U Zagrebačkom Hrvatskom narodnom kazalištu premijerno je prikazan dokumentarni film Prvi do srca Ivo Gregurević, redatelja Branka Šmita. Ivo je bio naš, a svoj. Ivo je bio osebujan, veliki glumac i veliki čovjek. Volio je poštivao svoju posebinu, svoje korijene, a volio je Zagreb i Hrvatsku. Jedinio u sebi čovječnost, čovjekoljublje, domoljublje i svoj zavičaj, korijene. To nije zaboravio što je najveća vrijednost svakog čovjeka. Čovjek vrijedi koliko ostavi za sebe dijela. On je ostavio dosta dijela. Jedan od najvećih naših glumaca koga je ova zemlja iznjedrila. Ne samo Hrvatska, nego Bosna i Hercegovina. Premijera filma u Zagrebu ujedno je obilježila prvu godišnjicu smrti jednog od najcijenjenijih hrvatskih glumaca. Premijera je bila u Orašju, naravno, zatim u Mostaru, ali ovo danas je kruna, naravno da kažem, ovog našeg prezentacije filma o Ivi Gregureviću. Ja mislim da ste vidjeli, dakle, prepuni HNK, tri poklona, aplauz koji se nije prekidao. Dakle, apsolutno mislim da je meni pao ogroman teret sa srca. Jer znate, Ivo i ja smo prijatelji, Ivo mi je vjenčani kum, od akademije smo zajedno, igraju maltene u svim mojim filmovima. I kad sam odlučio raditi ovaj film, bio sam svjestan da ne smijem fulat. Dakle, pritisak da to bude dobro i emocije koje su me razdirale cijelih ovih 9 mjeseci koje sam radio, definitivno je ovo najteži film koji sam ikad u životu napravio. Kolege, prijatelji, ali i članovi obitelji Ive Gregurevića otkrili su dijelovi života velikana hrvatskog glumišta iz jednog potpuno novog, dosad neviđenog aspekta. Pa ja sam se trudio da ne radim film kao Wikipedia. Znači, tko hoće vidjeti šta je Ivo Gregurević snimio, radio, nek stisne Wikipediju i zdravo. Dakle, radio sam film kroz male ljude, radio sam film kroz one koji su znali Ivu iz jedne druge strane, kao ja što sam ga znao. Dakle, mislim da sam jedan dio Ivinog života koji on jako brižljivo skrivao, da sam ga ja sad očkrinuo i pokazao u njegovu fragilnu, nježnu stranu koju možda drugi nisu poznavali. Drago mi je da je to publika ovako osjetila. Mislim da je Branko napravio fantastičan film. Napravio je film koji je stvarno pokazao Ivu prvog do srca. I ovoga, svi koji su imali priliku i čast družiti se s Ivom, svi koji su imali priliku i čast učiti od njega kao mladi glumci, kao mladi ljudi. Mislim da će u ovom filmu, u svakoj sekundi ovog filma prepoznati Ivu, čak i kad nije u kadru. Jednostavno ne znam sad u kom smjeru bi vam to... Ivo Gregurević je otprilike kao ova... Himalaja na koje se Mlinkota penje, tako da je teško uopće. Tisuću puta su me pitali i nakon što se dogodilo nas je napustio i tako dalje, da nešto se o njemu. Meni je stravično teško o Ivi reći bilo što, zato što je svaki njegov dah doslovce za sve oko njega bio oplemenjavajući. U filmu su prikazani isičci brojnih Gregurevićevih uloga, kao što su Čaruga iz istoimenog filma, te uloga Tome u Sokol ga nije volio. Svi prisutni i tri poklona ekipe zaslužene za film ispratili su ovacijama, a zajedno su dokazali kako sjećanje na Ivu Gregurevića neće izblijediti, jer ovaj film nije kraj, već početak. Željko Lipovac, predsjednik je Petrinjske udruge likovnih umjetnika Petriart. Taj umjetnik amater već treću godinu za redom nagrađivan je brojnim priznanjima za svoja djela u jedinstvenoj likovnoj tehnici Intarsije. S početkom 2020. godine Lipovca je primio i gradonačelnik Petrinje. Slijedi rubrika Kulturna praksa. Svoju ljubav prema furniru uz koji je proveo radni vijek, Željko Lipovac iz Petrinje pretočio je umjetnički izričaj. Stvara jedinstvena umjetnička djela u tehnici koja se ne viđa često. Mogu reći
da mi ova nova godina nije mogla započeti ljepše, posebno ovim evidentnim priznanjem od strane gradonačelnika, od strane grada, za ovaj dugogodišnji rad koji sam uložio u ovu tehniku, koja je usput rečeno jedna od vrlo rijetkih, ne samo na ovom području. Mogu reći da sam jedini koji se pojavljujem s ovom tehnikom na nivou Hrvatske. Dakle, ovo su radovi koji su dobili priznanja na državnim natječajima koje organizira Hrvatski sabor kulture i pošto sam sudionik gotovo svih tih izložbi na državnom nivou, uočio sam da jedini, znači na nivou Hrvatske, se pojavljam samo tehnikom. Za svoj umjetnički izređaj Lipovac je odabrao intarziju, tehniku u kojoj se motivi pila iz furnira jednakih debljina sastavljaju i lijepe na posebno pripremljenoj podlozi. Intarzija u drvu razvila se po uzoru na ornamentalne mozaike, a poznata je već bila u antici i srednjem vijeku. To su u biti, laički rečeno, tanki listići furnira koji se jednim sistemom kolaža, ajmo tako reći, spajaju jedan sa drugim, da bi se dobila tako, nakon jednog, nekih nekoliko procesa se dobija ta konačni proizvod. Što je važno reći da su to nijanse prirodne drve, to znači ništa nije bojeno osim u određenim slučajima, ovo je sve, dakle, drvo kako je u prirodi. Lipovac je predsjednik Petrinjske udruge likovnih umjetnika aktivne u radu niza kolonija, kao i prijavama na natječaje. Imamo jedan kontinuitet da se predstavljamo, da smo vidljivi u javnosti, a i ova tehnika moja, nadam se da će na ovaj način se pridoniti jednoj promociji tog načina likovnog izražavanja koje je zapravo poznato od davnina, ali u likovnom izričaju nije toliko prisutan i zato je relativno nepoznat široj javnosti. U svjetskim razmjerima je to nešto sasvim drugačije. Prepoznajući jedinstvenost Lipovčevih djela izrađenih u tehnici intarzije, kao i niz priznanja, u gradskoj vijećnici primio ga je petrinjski gradonačelnik. Kao gradonačelnik, kada sam dobio i pratio te informacije, onda sam jasno rekao gospodina Lipovca, želim ugostiti danas, da u stvari vam kažemo jedno veliko hvala. Hvala vam zbog vašeg truda, rada i nagrada. Da ne ispadne ono što je uvijek u životu obično, da svi dobra djela vide oni sa strane, a da nikad ne možeš ta dobra djela i priznanja dobiti od svoje sredine u kojoj živiš. Evo, to je nekako ono što nas nosi. U stvari zaboraviš na svog čovjeka koji ti je tu tako blizu, a postoje određena djela koja su priznata na drugim razinama i u drugim mjestima i u drugim gradovima. Evo, zato vam hvala. Lipovac ističe kako je kao umjetnik samouka, sada na čelu Petrinjske udruge likovnih umjetnika Petrijat, želi što više promovirati i tehniku intarzije kao i samu udrugu. Petrinjska udruga likovnih umjetnika Petrijat postoji točno 44 godine. Kontinuirano radi, znači bilo na ovaj način, kroz samostalna izlaganja, kroz pojavljivanje pojedinaca na mnogobrojnim likovnim kolonijama, samostalnim izložbama. I prošlo je kroz nju niz petrinjskih umjetnika, mahom petrinjskih, koji su bili, dali svoj pečat, otišli, neki prirodno, neki su otišli na drugi način, da, ali udruga živi, radi, djeluje. Trenutno udruga broji 22 člana s područja Petrinje, ali i Siska, Teletovanića. Emil Robert Anaj je hrvatski akademski slikar koji likovnu scenu svojim prekrasnim opusima obogaćuje posljednjih 5 desetljeća. Akademiju likovnih umjetnosti završio je u Zagrebu, majstorsku radionicu je polazio kod profesora Krste Hegedušića, a specijalizirao je fresko slikarstvo na Akademiji lijepih umjetnosti u Rimu. Zašto je postao slikar, te koje slike izložio u sklopu svoje retrospektivne izložbe u Muzeju Mimara, otkrio nam je u intervju tjedna.
Profesore Tanaj, danas je za vas uistinu impozantna karijera, ali i opus koji je nastao posljednjih 5 desetljeća. Možete našim gledateljima, ali i posebno mlađim generacijama, otkriti što vas je to potaknulo na slikanje. Potakli ste me na smijeh, na radost. Naime, počeo sam vrlo rano. Vrlo rano sam počeo crtati i slikati. I to, zahvaljujući moje majci zapravo, koja mi je dala kist u ruke, a taj kist je bio sav raščupan na kraju, tako da je izgledao kao dvije udice, jer je bio rađen od ljudske kose, jel? Prema tome, to mogu reći o kistu. A mogu reći to da je sam početak bio vrlo zanimljiv. Ja sam radio na svakom papiru. Radio sam i na putar papiru, radio sam sve što sam mogao naći. Onda otac mi je donosio od starih spisa i tako dalje na suprotnoj bijeloj strani. Onda mi je dao olovku. Drugi izraz je bio tuš, a taj tuš je bio zapravo nešto smeđe između crne kave i nečega još. I tako sam ja vidio da zapravo iz mrlje se rađa slovo. Iz slova se rađa riječ. I na kraju sam pitao, a šta bi ja još trebao nacrtati? Šta bi ja još trebao naslikati? Pa naslikaj šta hoćeš. Imaš kokoši u dvorištu, imaš ptice na granama, pa napravi što hoćeš. I tako su moje ptice bile kokoši na granama, a ptice u kokošincu. Zapravo, nisam imao mjeru, a mjera je nešto što čini čovjeka, nešto što nas čini i inače. Mjera znači imati u sebi mir. Iz tog mira reagirati slučajno. A slučaj znači nešto lijepo. I taj sretni slučaj koji, da tako kažem, mene baci u naručaj čega slikarstva, je doista ispunio sadržaj mog života. Upravo ta slučajnost vas je uputila i na Akademiju likovnih umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu, gdje ste diplomirali 1967. godine, a odmah nakon toga je uslijedila i majstorska radionica kod profesora Krste Hegedušića. Bilo je to uistinu zlatno doba na Akademiji. U zlatno doba majstorskih radionica. Krsto Hegedušić je imao jednu radionicu u Zamenhofovoj, zatim Vanja Radauš je imao. Dakle, to su bili majstori koji su omogućili da se mi kao studenti, završeni studenti, vežemo uz jednoga od profesora da otkrijemo nešto što je nama bitno. A profesor Hegedušić je zanimljiv čovjek bio po tome što je omogućio nekolicini uvijek. Nas je bilo negdje kolega Kojedl, zatim Nives Kavurić, Kurtović i tako dalje. Nas je bilo dvoje, troje u prostoru koji je otprilike ove veličine. Naravno da onda nisam mogao raditi male crtežiće, nego sam išao na velika platna. Ali imao sam još nešto. Kako je Hegedušić bio izvrstan edukator i vrlo, vrlo sabran čovjek, onda je znao šta treba pitati. A nije htio on pitati, nego nas je pozvao da mi budemo mjera za mjeru onima koji su tek došli u radionicu, likovnu radionicu za Zamenhofovoj. A znači, ako imate ovakav veliki prostor, a platna koja radite i tako dalje, govore o vama, traže opravdanje. Zašto sam ja vidio ovo ovako, a ne drugačije?
Dakle, svaki tjedan je bilo nešto što je bilo proforo interno, dakle, što bi se reklo za unutrašnje vrednovanje, kritičko vrednovanje profesora i mojih kolega koji su imali pravo da kažu i dužnost da kažu objektivno što oni misle, šta bi oni dali, promijenili u slici, mojoj slici, a ja bih isto tako mogao govoriti što bih ja želio promijeniti u njihovim slikama. Dakle, ako nas je bilo četvero, onda je troje od tih bilo u napadu i profesor Hegedušić koji je čekao i provocirao da vidi kako oblikovno, likovno, koloristički ili tonski, mislim, unutar određene kompozicije. Isto tako i moji kolege su to mislili. A u slobodno vrijeme, dakle, svaki drugi tjedan, smo imali nešto što je bilo isto izuzetno zanimljivo, a to je da smo pozvali naše prijatelje koji su mogli doći popiti kavu s nama, a koji put i štampr malo žešćice, jeli? I mogli su reći sve što oni misle. Moramo se svakako osvrnuti na retrospektivnu izložbu u Muzeju Mimara. Ovdje je izloženo 70 radova. Pa koji su vam ciklusi ili tehnike najdraže koje su izloženi? Ciklus koji sam izložio, dakle, akvareli, crteži, mjera za mjeru, omjer, razmjer. Vidjet ćete na ovim crtežima dalje, jeli, što je zapravo davalo tu mogućnost strogoća prema samome sebi, disciplina. Osim slikarstva, bili ste i profesor na akademiji i bavite se istraživanjima na području metodike nastave likovnog odgoja i obrazovanja. Pa recite nam kako je ono u Hrvatskoj? Ovo je dobro viđeno, još bolje mišljeno. Kakva situacija? Situacija je prilično ograničena. Naime, radi se o tome da znanosti i umjetnosti imaju određene limite, ali imaju i nešto što vas čini drugačijim, što vas čini plemenitijim, što vidiš, što zapažaš. Ne samo da ih učim, nego sanjam pod kojim kutem su. Što vidim, što me opsjeda, da li je to krivulja ili boja, da li su to kontrast boje prema boji, da li je to komplementarni kontrast, da li je to kontrast toplo-hladno, veselo, tužno, to sve skupa ide u jedan mišung. Ali šta to znači? To znači moramo djelovati sa djecom, jer djeca djeluju na nas. Ja stalno učim i to mi omogućuje da slikam. Sad ćete reći, a od kuda učite? Pa od djeca učim. Koliko učim i od onih koji se igraju. Igra i prostor. Vjerujem da ih imate puno toga naučiti, ali i oni vas. To je to. Profesore Tanaj, hvala vam puno na razgovoru. Nema na čemu. Dragi naši, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno za točno tjedan dana u istom terminu. A do tada, srdačan pozdrav.